Dođi duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Ivanu. Uz križ su Isusov stajale majka njegova, zatim sestra njegove majke, Marija Kleofina i Marija Magdalena. Kad Isus vidje majku i krajnje učenika kojega je ljubio, reče majci: Ženo, evo ti sina. Zatim reče učeniku: Evo ti majke. I od toga časa uze je učenik k sebi. Hvaljen Isus i Marija, draga braćo i sestre, pod smokvom. Koliko je netko fizički jak, vidi se po tome kako je građeno tijelo tog čovjeka, po mišićima, muskulaturi. A koliko je netko duhovno jak, ne vidi se tako lako. To se očituje u onim situacijama života koje je teško izdržati, koja su bolna. Danas crkva slavi spomen blažene djevice Marije Žalosne, koja je duhom bila snažnija od svih žena i muškaraca. Sjetimo se, Šimun starac, još dok je Isus bio dijete, navijestio joj je u proroštvu da će joj mač probosti dušu. Ona je znala da će jednog dana njezin sin podnijeti žrtvu za spasenje svijeta. Ona je to duhom pronicala i slutila i to je trebala nositi. Zamislimo, znati unaprijed da tvoje dijete čeka velika i okrutna bol, a onda to konačno i doživjeti i proživjeti. I svaki udarac koji je Krist primio, svaku bol njegovog tijela, njegovog duha, Marija je doživjela u svome srcu. I to je bilo jedno svojevrsno duhovno bijelo mučeništvo, vrlo, vrlo teško i neugodno. I u toj situaciji nečastivi Sotona je sigurno i nju napastovao i došaptavao joj ružne crne misli koje tjeraju u očaj. Kakav je to Bog koji dopušta da evo tvoj sin ljubljeni tako pati? I nije bilo lako, braćo i sestre, oprijeti se takvim mislima i takvim dubokim, bolnim, razdirućim osjećajima. Ali Marija je uspjela, Marija je izdržala, Marija je bila jaka, ne samo sama po sebi, po milosti Božje koja je dana, nego još više puno po vjeri i oslanjanju na Boga. Evo, Marija se Bogu svaki dan i uvijek i u svakom trenutku potpuno predavala. Uvijek iznova mu izgovarala: Fiat, neka mi bude po tvojoj riječi, neka se vrši Božja presveta volja. Pa i onda kada ona podrazumijeva i ono što je tako teško, zahtjevno i bolno. Ali evo, žalost Marijinog srca duboku, Krist je preobrazio u neizmjernu radost kada je on slavno uskrsnuo od mrtvih, kada se očitovala njegova božanska narav i njegova slava, u koju je onda i Mariju uveo i evo preobrazio njezinu žalost u radost nebesku, u radost neizmjernu i vječnu. I evo zato, braćo i sestre, Marija nam je dana za majku i mi smo njezini sinovi i kćeri, njezina djeca. Isus je s križa povjerio Mariji na brigu svoje učenike i ona nas zato, jer je prošla takvu bol, najbolje razumije. I kada ti trpiš u svome životu, kada se suočavaš s teškim situacijama i problemima, kada i tebi možda Sotona došaptava najcrnje misli kojima ti želi oduzeti vjeru i nadu i natjerati te u tjeskobu i obeshrabriti te i u očaj te potaknuti da uđeš, evo, Marija je s tobom. Marija je to prošla. Povjeri sebe i svoje bližnje majci nebeskoj. I njezin zagovor
i njezina snaga će te okrijepiti da i ti možeš izdržati, da i ti možeš biti duhovno jak, jaka. Evo da možemo biti, volim reći, evo iznutra duhovno žilavi, otporni, da s Kristom prođemo kroz sve pa i najteže kušnje. Evo neka vas sve zagovor Blažene Djevice Marije prati i jača na vašem putu. Amen. Evo, dragi smokvaši, podržite ovaj naš evangelizacijski projekt Pod smokvom, svojom molitvom, svojom pomoću, dijeljenjem i ako možete i financijskom podrškom.